Ja vas sve pozdravljam i nadam se da će vam ova tema biti interesantna. Na četvrtoj Attractive Deni u predionci u Sarajevu sam spomenuo da mi se sviđa kako je urađena Stage 2 aplikacija i da naslučujem razne mogućnosti njene primjene za neke druge prostorne jedinice, ali i sa drugim prostornim pokazateljima i da bi bila prava šteta da ova aplikacija ne nastavi živjeti i poslije ovog projekta. Ja sam u međuvremenu prešao s riječi na djela i napravio jednu takvu implementaciju. Prije nego što započnem sa prezentacijom, rekao bih par riječi o sebi. Zovem se Damir Črnila i zaposlen sam u Kantonalnom zavodu za urbanizam i prostorno uređenje Zenica, koji je u sastavu Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline, kao stručni saradnik za bazu podataka. Zavod je autor prostornog plana Zeničko-Dobojskog kantona, a radimo i prostorne i urbanističke planove općina našeg kantona. Danas vam neću pričati o prostornom planiranju, jer bi tu tematiku daleko bolje iznijele moje kolegice prostorni planeri, koje su eksperti u ovoj oblasti sa preko 20 godina radnog iskustva, a u našem zavodu imamo i nove snage. Danas ću vam pričati o GIS-u i njegovoj primjeni, sa naglasku na ono što sam naučio na ovim radionicama. Ujedno ćete čuti i jednu priču o cjeloživotnom obrazovanju. Odmah ću vam reći da nema nikakvo formalno obrazovanje iz GIS-a, niti iz oblasti na koje se GIS naslanja, kao što su geografija, geodezija, prostorno planiranje, urbanizam, niskogradnja, geologija. Mada sam pročitao mnoštvo knjiga i naučne literature iz ovih grana tehnike. Ovdje su nabrane neke od oblasti kojima sam se bavio. Godine u zagradama pokazuju datum prve uspješne implementacije za pojedinu oblast. Profesionalnu karijeru sam započeo kao projektant grijanja, klimatizacije, benzinskih stanica i sličnih termotehničkih instalacija. Gornja skraćenica znači Heating, Ventilation, Air Conditioning, a na naš jezik se to prevodi kao KGH tehnika, odnosno klimatizacija, grijanje, hlađenje. U to vrijeme je bilo puno posla, a ja nisam imao tehničara ili tehničkog crtača. Prve svoje projekte sam crtao ručno i tuširao na pausu. Tada smo imali samo jedan računar u firmi i kao najmlađi inženjer morao sam čekati na red da se samostalno obučavam na njemu. Radeći projekte grijanja i klimatizacije, poželio sam da oni ljepše izgledaju, te sam ih počeo raditi u CAD-u pa i u 3D. Tada je bio aktualan AutoCAD 12. 3D modeli arhitekture koje sam tada radio su bili vrlo pojednostavljeni, tek toliko koliko je bilo neophodno da se prikaže projekt grijanja. Nedugo zatim sam uvidio i sklonost prema fotorealističnim vizualizacijama i animacijama, pa sam se počeo i time baviti, više iz hobija. Tada sam se zaposlio u jednoj privatnoj arhitektonsko-građevinskoj firmi u kojoj sam radio isključivo na poslovima izrade tehničke dokumentacije arhitekture u CAD-u i fotorealističnih 3D vizualizacija. Moj hobi je tada postao moja profesija. Moja sklonost za prezentacijama je tada došla i do ušiju direktora firme koja se bavila prostornim planiranjem i pozvan sam da radim u njoj, da unaprijedim izgled planova koji su se u njoj radili. Firma se zvala Prostor Plan i kasnije je prerasla u Kantonalni zavod za urbanizam i prostorno uređenje Zenica. Tu sam se prvi put susreo sa GIS-om i tada nisam znao ni šta to znači. Firma je još u prošlom stoljeću, odnosno 1999. godine, zahvaljujući tadašnjem direktoru Muhamedu Husremoviću, od GIS date kupila GIS software ArcView GIS 3.1 i ja sam ga počeo ubrzano učiti. Budući da dolazim iz 3D svijeta, nisam se smirio dok nisam uradio i prvi 3D prikaz regulačnog plana u martu 2001. godine. Poslije toga sam počeo osvajati i druge geoprostorne tehnologije, tako da su na red došle i prostorne analize, kao i rad sa prostornim bazama podataka. Crvena zgrada sa plavičastim prozorima koju vidite na ovom 3D prikazu je zgrada našeg zavoda, tako da nas možete lako pronaći ako navratite u Zenicu. Napominjem da ovo nije fotorealistična, nego GIS vizualizacija, što znači da se klikom na svaki objekt otvaraju tabele sa podacima o njemu. Među prvima na ovim prostorima počeo sam istraživati i BIM, odnosno Building Information Modeling. Već sam ranije imao iskustva sa raznim softverima za arhitekturu, kao što su ArchiCAD, Architectural Desktop, Nemetschek, i nikad mi se nije sviđao način na koji se u njima radi. Tada sam saznao za Revit, koji je radio na istim principima kao i softveri za proizvodno strojarstvo. Počeo sam koristiti tada nepoznati Revit, koji još nije bio u vlasništvu Autodeska, već tek neki produkt koji je počeo praviti pometnju na tržištu kojim su vladali Nemetschek, ArchiCAD, Architectural Desktop. Malo ko zna da je Revit ideja grupe inženjera strojarstva koji su htjeli napraviti softver za arhitekturu koji radi na principima SolidWorksa, softvera za proizvodno strojarstvo. Zato ga stariji poznavaoci danas nazivaju SolidWorks za arhitekturu.
BIM je ujedno bio i moj prvi susret sa prostornim bazama podataka, koliko god to nekome čudno zvučalo. Kad postavite prostorni upit da selektirate sve pločice u kupatlima zgrade i varirate tipove pločica da biste dobili različite cijene i koeficijente prolaza topline, to nije ništa drugo nego rad sa prostornim podacima. Ja sam BIM naročito puno koristio u svojim projektima grijanja i klimatizacije pri izračunu nepravilnih površina i koeficijenata prolaza topline. Kad se govori o BIM-u, ne možemo da spomenemo i IFC, standardni format za razmjenu BIM podataka. Znate li da u Velikoj Britaniji od 2016. godine više nije dopušteno predavati projekte u DVG formatu? Danas je vrlo popularno integriranje BIM-a sa GIS-om, ali o tome ću možda nekom drugom prilikom. Radom u našoj instituciji zainteresirao sam se i za rad naše saobraćajne grupe. Naučio sam nekoliko programa za niskogradnju i saobraćaj i tom prilikom naučio dosta o geodeziji, niskogradnji i saobraćaju i uradio neke predloške da se znatno ubrza posao. Naravno, naši finalni proizvodi su upakovani u GIS, tako da je integracija ovih projekata u GIS bila izazov za mene. Na slici je jedan projekt niskogradnje prikazan u GIS-u. Kao što je i IFC u BIM-u, tako je i Land XML postao standard u projektima niskogradnje. Uoči nove godine 2008. na 2009. sam u našem zavodu dobio zadatak da uradim našu web stranicu. Ova oblast me je oduvijek zanimala, ali sam planirao da je preskočim, jer sam smatrao da sam već otišao previše u širinu sa svojom edukacijom i da mi je teško savladati još jednu oblast uz one koju sam već poznavao. Kad sam počeo da učim o ovoj materiji, shvatio sam da ne znam ništa o njoj i da sam morao savladati osnove ovdje nabrojanih tehnologija. U aprilu sam uspio završiti ovaj zadatak i pustiti ga u produkciju sa našeg servera u zavodu. Do danas sam uradio 7 komercijalnih web stranica za stvarne klijente. Dosta sam pričao o sebi. Sada ću da prijeđem na stvar. Ja ne bih puno pričao o Stage aplikaciji, osim da je urađena od strane Geodetskog instituta Slovenije i da smatram da je izvrsno koncipirana i urađena. Ona ima neki manji bugova, ali oni nisu kritični za rad same aplikacije. Također, ona se možda može malo i doraditi, tako da neke stvari rade na neki drugi način, ali zato i postoje novije verzije. Izvorni kod aplikacije je open source, što znači da je besplatan i dostupan je na prikazanom linku. Stage je geostatistička aplikacija koja radi sa prostornim jedinicama, dakle poligonima. Tačke i linije se ne mogu tretirati kao prostorne jedinice jer nemaju svoju površinu. Aplikacija je namijenjena za prikaz kontinuiranih brojčanih vrijednosti statističkih varijabli u rasponima od do i za prikaz njihovih variranja po godinama. Prvi mi je izazov bio da tu aplikaciju uspijem instalirati. Zatim je bilo potrebno i da je naučim koristiti i da je testiram, što je bilo nemoguće bez podataka. Zato sam iskoristio već postojeći projekt TAMP da je napunim podacima. Izvršio sam download svih tabelarnih podataka iz TAMP-a i to za svaku godinu pojedinačno. Kad je toliko trebalo za download, onda zamislite koliki su posao uradile kolege iz Federalnog ministarstva da to unesu. Svaka čast kolege. Za prostorne jedinice sam iskoristio naše GIS podatke iz zavoda, jer ih smatram tačnim i provjerenim. GIS podaci koje sam koristio potiču iz neusvojenog prostornog plana Federacije BiH i od Federalnog zavoda za statistiku, koje smo dobili nakon zadnjeg popisa stanovništva u BiH. Za geografske transformacije sam koristio svoje vlastite parametre koje sam proračunao još 2008. godine. Nakon što sam naučio kako Stage radi, tada sam krenuo da uradim ono što sam i obećao. Da iskoristim Stage aplikaciju za prikaz nekih geoprostornih informacija kojih nema u TAMP-u. Ovdje sam koristio GIS bazu podataka iz našeg zavoda i uveo nove prostorne jedinice, mjesne zajednice i naseljena mjesta. Ovdje su nabrojane tehnologije koje je neophodno poznavati da bi se izvršila implementacija aplikacije Stage. Kao što vidite, tu su Apache web server, PHP kao web predprocesor, PostgreSQL plus Postgres, odnosno baza podataka, GeoServer za šerovanje, kao Drupal Content Management System plus Stage 2 aplikacija. Sve sam ih već poznavao, osim Drupal i Stage. Kopajući po izvornom kodu Stage aplikacije, brzo sam shvatio da je kod pisan sa namjerom da ona radi bez problema na Ubuntu serveru. Vjerojatno već znate da ovaj operativni sistem nema grafičkog interfejsa i lajke podsjeća na DOS. Pošto se puno komotnije osjećam na Windowsu, na njemu sam kreirao virtualnu Ubuntu mašinu sa kojom mogu upravljati preko Vagranta, opet s Windowsa. Odavde je vrlo lako sve prebaciti u produkciju na pravi Ubuntu server. Međutim,
Nekad želim izvršiti samo Windows web prezentaciju i to tako da ne trošim previše resursa laptopa. Pokretanje virtualne mašine na Windowsu oduzima minimalno 2 GB RAM-a i koristi značajan procent snage procesora. Da bi prezentacija radila direktno na Windowsu, morao sam napraviti neke male izmjene u izvornom kodu Stage aplikacije, ali se i odavde ona može prebaciti na Ubuntu server ili virtualnu Linux mašinu. Ono što je ovdje interesantno je da sam i verziju sa virtualnom Ubuntu mašinom i Windows verziju uradio kao potpuno prenosive, bez potrebe za instaliranjem. Samo kopiram sve datoteke na drugi računar i pokrenem potrebne servise. Sada ću vam pokazati kako to sve radi, ali ne sa nekog vanjskog servera, već sa ovog laptopa koji čak nije ni prikopčan na internet. Već sam rekao da sam TAMP projekt na Windowsu implementirao na dva načina. Jedan je preko virtualne mašine. Kad pokrenem Oracle VirtualBox, u njemu se vidi TAMP. Ovo je zapravo Ubuntu server i power off znači da je isključen. Ja ću njega pokrenuti tako što ću prvo pokrenuti svoje varijable okruženja koje omogućuju da kompletan projekt bude prenosiv sa računara na računar. Dakle, i ova Ubuntu virtualna mašina. Linux podižem naredbom Vagrant Up. Ovom naredbom se ujedno i konfigurira Ubuntu server. Ovo će malo potrajati par minuta, a ja ne želim da gubim vrijeme na tome, pa ću nastaviti sa prikazivanjem native Windows TAMP projekta. Kao što vidite, localhost znači da se ovo radi o ovome računaru. Istovremeno, ova ikonca dole pokazuje da sam diskonektovan sa interneta. Ovo su neki moji testovi, da vidim da sve radi kako treba. A ovo je TAMP projekt, odabran je hrvatski jezik. Neko će možda upitati kako nisi konektovan na internet, a vidimo kao podlogu OpenStreetMap. Radi se o tome da je ovo offline OpenStreetMap. Ako ode na pravi OpenStreetMap koji zahtijeva internet konekciju, pošto internet konekcije nema, ova podloga je siva, znači ne može da dohvati ni jednu sliku. Ovo je moj OpenStreetMap koji sam odradio do određenog nivoa, dakle određenog zoom nivoa. Dakle, sve što vidite nalazi se na ovome računaru. U čemu je razlika u odnosu na izvorni, originalni TAMP BiH projekt? Prije svega, preveo sam ga i na druga dva jezika koji se govore u Bosni i Hercegovini. Izvorno su postojali samo engleski i bosanski jezik. Kao što vidite, momentalno je tu hrvatski, a sad ću vam pokazati i srpski. Radi se o ćirilici. Ovo vam pokazujem iz razloga što je neko rekao da je to vrlo teško uraditi, da dobijemo sve na ćirilici. Ja sam pokazao da ni to nije nemoguće. Dakle, sve je prevedeno. Isto tako i help. Dakle, sve je prevedeno, kompletan interfejs je preveden na srpski ćirilicu. Evo, pokazat ću vam jedan indikator. Prvi, na primjer, obradive površine. Prva inicijalizacija malo potraje, ali u budućnosti to ide sve brže i brže. Kao što vidite, sve je prevedeno na srpski jezik, dakle ćirilica. Ponovo ću se vratiti
na neki jezik, recimo na hrvatski. Gdje možemo ponovo vidjeti sve ove indikatore koje ste već mogli vidjeti na stranici Tampa BiH. Ovdje imamo općine Federacije BiH, imamo županije Federacije BiH. Šta je još razlika u odnosu na izvorni Tamp BiH? Potrudio sam se da ove vrijednosti budu zaokružene na određene vrijednosti, tako da ih bude lakše pratiti i da ne dozvolim softveru da mi on diktira kolike će vrijednosti biti. Ovo je naročito praktično ako se radi o animiranju, tako da je dobro da ovi rasponi budu uvijek jednaki. Na primjer od 2,6 do 5, od 5,1 do 7,5. Tako da u tom slučaju animacija ima i smisla. Praktično ovi svi indikatori su isti, pa ih ja ne bih ponovo prelazio. Otići ću sada na kartu frekventnosti zračnih luka, što je zapravo varijacija na temu koju je uradilo Federalno ministarstvo prostornog uređenja i nazvalo ga gravitaciono područje zračnih luka. Šta je ovdje još interesantno? Interesantno je da ovdje nisu kontinuirane vrijednosti od do, nego diskretne vrijednosti aerodroma, odnosno presjecišta područja utjecaja aerodroma, s tim što su ovdje ta takozvana područja utjecaja aerodroma urađena tako da je napravljena direktna matematička veza između broja prevezenih putnika i radijusa ovih krugova. Tako da je interesantno posmatrati, na primjer, kako tuzlanski aerodrom kroz godine raste u poslovnom smislu u odnosu na ostale aerodrome. – 2015. 2016. 2017. godina. Također treba reći da ove sve operacije rade kako bi i trebale. Ja ću vam pokazati na jednom primjeru downloada. Dakle, preuzmi shape, izvršću njegov download na desktop. On je već tu. Evo ga. Zatim vršim ekstrakciju podataka u direktoriju Tamp Data i na dvoklik otvaram. Pojavila se mreža na 2500 metara, tako da su to ti podaci za 2018. godinu. Onaj ko poznaje GIS vjerojatno zna i zašto su ovdje elipse, a ne krugovi. Zato što su izvorni podaci u TAMP projektu, a inače je praksa i kroz cijelu Stage aplikaciju da su izvorni podaci u WGS 84 geografskom sistemu, što znači geografska dužina od širina, a svima je poznato da geografska širina i geografska dužina nisu jednake veličine. Na primjer, jedna geografska sekunda nije jednake veličine po x i po y osi ako govorimo o metrima.
Ovo ću sada zatvoriti. Mogu i pobrisati jer mi više ne treba. Ponovo ću se vratiti na Oracle virtualnu mašinu gdje pokazuje da ona radi, dakle u pogonu je. Ovdje ću se prebaciti. Dakle, ko zna nešto o mrežama, tada zna da su mrežne adrese 190, 192, 168 rezervirane za mreže i da se ne radi o internetu. A ovdje vidite da sam upravo ušao u Linux virtualnu mašinu preko ove adrese. Ovdje ću dodati stage. Na ovaj način preko web, odnosno mrežne adrese, pristupam virtualnoj mašini. Ovo traži znatno više resursa, naročito iz razloga što su pokrenuti istovremeno i virtualna Linux mašina, a i svi ovi Windows servisi, dakle sve radi paralelno na dvije strane. Ovo je nešto što ste već vidjeli. Kako gasim Ubuntu virtualnu mašinu? Gasim jednostavno sa Vagrant Halt. To je nešto kao na Windowsu shutdown. Zašto koristim Vagrant? Zbog toga što ne moram da pokrećem interfejs virtualnog Linuxa. Ovdje kaže da je ugašen, ja ću napraviti refresh. Nakon refresha ćete vidjeti da je ovaj Linux ugašen i da ova adresa više nije dostupna. To je to. Sada ću vam pokazati svoju Geostat aplikaciju. Geostat jednako je geografija plus statistika. Platforma za praćenje prostorno-vremenskih parametara u ZEDO kantonu. Kao što vidite, potrudio sam se da ovoj aplikaciji da malo drugačiji interfejs. Ovdje su parafrazirani navodi William Edwards Deminga, čuvenog statističara. Kao i kod moje replike Tampa, ovdje također imamo OpenStreetMap. Karta će se pojaviti kada bude interneta. Zatim imamo OpenStreetMap offline, također imamo ugrađenu bijelu pozadinu. Ali sam prikazao i topografsku kartu TK25 Zeničko-Dobojskog kantona, kao i digitalni ortofoto iz 2012. godine za Zeničko-Dobojski kanton. Topografsku kartu sam prikazao do zoom nivoa 15. Kad se pojavi siva boja, znači da sam već ušao u zoom nivo 16. Isto važi i za digitalni ortofoto. Kao što vidite, prikaz ovog ortofotoa i topografske karte su vrlo brzi, iz prostog razloga što se kao i kod OpenStreetMap radi o sličicama 256 x 256 piksela. Sada ću se ponovo vratiti na OpenStreetMap offline. Kao i kod moje replike Tampa,
i Geostat sam preveo na 4 jezika, tako da tu imamo engleski, bosanski, hrvatski i srpski jezik. Dakle, sada sam se prebacio na engleski jezik, kao što vidite. Sada ću se vratiti na hrvatski. Također, isto sam uradio i sa helpom, preveo sam ga na sva 4 jezika. Što se tiče indikatora, uveo sam neke nove indikatore kojih nemamo u TAMP-u. Počet ću o izdašnosti izvorišta po površini. Ovdje je referentna godina 2008. zato što je to godina kada smo radili pripreme prostornog plana Zeničko-Dobojskog kantona 2009. do 2029. Ovaj indikator možda i nije toliko interesantan koliko naredni po broju stanovnika, koji pokazuje da općina Vareš najbolje stoji što se tiče minimalne izdašnosti izvorišta pitke vode na 1000 stanovnika. Također tu imamo procenat učešća, procenat građevinskog zemljišta prostorne jedinice u odnosu na njenu ukupnu površinu. Ovdje je također referentna godina 2008. Ali sam osim općina Zeničko-Dobojskog kantona uveo i nove prostorne jedinice mjesne zajednice Zeničko-Dobojskog kantona i naseljena mjesta. Nekada gledajući ova sva naseljena mjesta u našem kantonu možda izgubimo orijentaciju koje se nalazi u kojoj općini, zato uvijek možemo uključiti i ove pomoćne poligone, dakle prostorne jedinice općine Zeničko-Dobojskog kantona, pa čak i mjesne zajednice. Također, ovdje je i ukupan broj stanovnika prostorne jedinice po površini građevinskog zemljišta. Zatim imamo jedan indikator neatraktivnosti Zeničko-Dobojskog kantona. Radi se o minski sumnjivim površinama, odnosno površinama pod minama. Referentne godine 2008. i 2014. to su godine za koje smo dobili cjelokupne podatke za cijeli kanton. Podatke imamo za općine Zeničko-Dobojskog kantona, za mjesne zajednice i za naseljena mjesta. Ovo su površine u hektarima, dok sljedeći prikaz pokazuje procent sumnjivih minskih površina u ukupnoj površini prostorne jedinice. Tako da vidimo koja naseljena mjesta su procentualno najviše zagađena minama. Zatim imamo jednu vrlo interesantnu kartu, studija upotrebne vrijednosti. Po čemu je ova karta interesantna? Prije svega po tome što ne pokazuje kontinuirane vrijednosti od do, nego podsjeća na pravu kartu sa diskretnim vrijednostima. Izvor podataka je Univerzitet u Sarajevu, Poljoprivredno-prehrambeni fakultet i studija upotrebne vrijednosti zemljišta za područje Zeničko-Dobojskog kantona iz 2011. godine. Ova karta se veoma puno koristi u našem radu u kantonu i ona je osnova za pretvorbu poljoprivrednog u građevinsko zemljište. Ovdje ću vam pokazati preuzimanje, odnosno download
kao slike. I vidjet ćete da ova karta vrlo pristojno izgleda, naročito za nekoga ko nije tehničke struke i ko želi da si ima ovakav prikaz. Osim ovih prostornih indikatora pokazao sam jedan nesvakidašnji procenat izlaznosti birača po općinama. Ovo su pokazatelji za sve godine od 2004. do 2006. Ovdje možemo da izvršimo i animaciju. U desnom gornjem uglu se mijenjaju godine, tako da se vidi variranje izlaznosti po pojedinim općinama. Nažalost, nemam podatak za izborna mjesta u BiH, a da imam, bilo bi veoma zanimljivo analizirati te podatke po izbornim mjestima. Ova karta pokazuje kako variraju ti podaci o izlaznosti, a uglavnom pokazuje da općina Usora ima najmanju izlaznost od 2004. do 2018. godine, što je za posebnu analizu. Ja ću se sada pomjeriti na jedan drugi prikaz. Ovo vam je zapravo administratorski interfejs iz kojeg se unose i ažuriraju ovi podaci. Tako da vidite već ove poznate menije. Ovdje se unose varijable, geoprostorni layeri i tako dalje. Kao što vidite, odavdje možete pristupiti svim prostornim jedinicama. Tako da možete vidjeti kako one izgledaju. Odnosno geoprostornim layerima. Ovo su naseljena mjesta. Dakle, ovo su naseljena mjesta Zeničko-Dobojskog kantona. Međutim, nemojte misliti da su ove prostorne jedinice tu samo za TAMP, odnosno za Geostat. Njima možete pristupiti na bilo koji način podataka, jer su one sve zapisane u bazama podataka. Dakle, ovo su prostorne jedinice, a ovo su pogledi. Isto tako možete im vrlo jednostavno pristupiti iz neke GIS aplikacije. Kao što vidite, ovo su iste te prostorne jedinice otvorene u QGIS-u. Dakle, granica kantona, općine Zeničko-Dobojskog kantona, mjesne zajednice i naseljena mjesta. S ovim bih završio interaktivni dio prezentacije. Na kraju bih naglasio da ja nisam jedina osoba u zavodu koja koristi GIS u svom poslu, već da ga svi u svom radu koriste u većoj ili manjoj mjeri.
Naročito bih istakao svoje 4 kolega građevinskih, arhitektonskih i elektrotehničara koji potpuno samostalno rade sve zadatke vezane za GIS prilikom izrade prostorno-planske dokumentacije. Danas je s nama Jusuf Delić, a ostali su na svojim radnim zadacima. Zahvaljujem se Interreg transnacionalnom programu, Federalnom ministarstvu za prostorno uređenje i mom zavodu što su omogućili ovu prezentaciju.